Dakle, sljedeće godine predsjedavanje je ponovno na redu na poslodavačkoj strani. Sindikalna strana i vladina strana imaće uloge do predsjednika. Mi na sindikalnoj strani imamo složeniju situaciju od poslodavaca i vlade. Vlada je uvijek jedna i poslodavci su uvijek jedni reprezentativni. Imamo tri reprezentativne sindikalne središnjice, još se unutar sebe moramo rotirati. Od sljedeće godine će do predsjednik SV-a sa sindikalne strane biti kolega Mladi Novosel, a sa poslodavačke strane, kao što ste i čuli, predsjedavače PSV-a i gospodina Mišetić, i ostaje, naravno, ministar Piletić za do predsjednika. Ono što bih ovdje možda naglasio, da vidi se neka razlika. Kolega Novosel se zauzeo gore da se ne otvara dalje u sljedećem razlogu i Zakon o radu. Međutim, mi u nezavisnim hrvatskim sindikatima smatramo da ima stvari koje se trebaju doraditi. Osim toga, sa tom pozicijom smo i išli u skraćivanje pregovora. Naime, otvorili smo najprije pregovore o cjelovitom Zakonu o radu, nakon što je upravo sindikalna strana govorila da ga uopće ne treba dirati. Ali kad se već otvorio, onda ima cijeli niz primjedbi i prijedloga. Kako smo na kraju prihvatili ovaj nekakav kompromis u kojem se razgovaralo samo onome što je u nacionalnom planu oporavka i otpornosti, a kako vidimo da još cijeli niz odredbi u zakonu treba doraditi u obratnom pravcu od onoga zašto se zauzima poslodavačka strana, čuli smo i danas ovdje, da se poslodavačka strana zauzima za suvremeniji zakon, rekli su i na GSV-u, koji će biti više na tragu naše djece nego nas samih i naših roditelja. Međutim, suvremeniji zakon u ovim uvjetima znači zakon koji će ići više na ruku hrvatskim radnicima i građanima, radi toga što je upravo ovakav prefleksibilan bio jednim od glavnih uzroka iseljavanja hrvatskih građana van. Uz nestalne poslove i mala primanja, to su bili glavni okidači. Dakle, želimo li mi zaustaviti ili usporiti ovo iseljavanje, trebamo na jednoj strani staviti stabilnost, trebamo dati daleko veću sigurnost i nećemo imati ništa protiv toga da se puno toga regulira kolektivnim ugovorima u trenutku kad se bude kolektivno pregovarati.